Ja sam Elvira Topić, dolazim iz Zenci, nalazim se u bolnici Sveti Vid. Prije 5 godina sam u Svetom Vidu operisala oči. Imala sam kataraktu. Sa 13 godina mi se otkrilo da imam kataraktu. Odlazila sam na razna mjesta gdje su mi nudili da mi ugrade samo sočiva i da nosim naočale na blizinu i na daljinu, a jedni su da odaberem ili na blizu ili na daljinu. S obzirom da se to meni nije svidjelo jer sam bila mlada, nisam htjela da nosim naočale. Čula sam za Sveti Vid preko TV-a, odlučila sam se doći ovdje. Oni su mi ugradili multifokalna sočiva koja imaju ugrađeno i na blizinu, na daljinu dioptriju. Nakon operacije se osjećam bolje. Vidim bolje, nemam potrebe za naočalama ni na blizu ni na daljinu. Srećna sam što me operisao jedan od vodećih hirurga u svijetu i srećna sam što su mi ugrađena multifokalna sočiva. Zadovoljna sam Svetim Vidom, svi su jako uslužni, od portira, medicinskih sestara do doktora.